Dobrodošli na kanal Codex Militarija. U drugom dijelu serijala o tenku T-55 imamo posebnog gosta, Viktora Trumbetaša. Poštovanje. On je vojni povjesničar i autor na Jutarnjem listu. I pomoći će nam da navigiramo kroz neke sukobe i varijante koje je T-55 imao kroz godine. Stoga, Viktore, gdje bi ti počeo sa prvim borbenim sukobima u kojima je T-55 sudjelovao? Pa ovako, T-55 je tank koji preko 70 godina sudjeluje u borbenim djelovanjima, te možemo najranije datirati njegovo prvo pojavljivanje u javnosti tokom Mađarske revolucije 1956. godine. Poslije toga tank dobiva na značaju i uvodi se u mnoge oružane snage svijeta, te njegova prva značajnija djelovanja možemo mapirati 1960. godina na izraelsko-arapskom ratištu, tokom rata od 1967. godine i 1973. godine, gdje ovaj tank zapravo postaje okosnica arapskih vojski, arapskih snaga, te tu prvi puta ozbiljnije sudjeluje u napadnim djelovanjima protiv izraelske vojske. Ono što je zanimljivo da tokom tog sukoba je po prvi puta par primjeraka tenka T-55 bilo zarobljeno, te su dani na evaluaciju stručnjacima na zapadu, a samim time su Izraelci razvili i svoje neke verzije tenkova koje su kasnije uveli u sastav svoje vojske. Poslije ovog rata dolazi sljedeći najveliki sukob u kojem se ovaj tank pojavljuje, je Vijetnamski rat, gdje Sovjetski savez i Kina opskrbljuju vojsku Sjevernog Vijetnama ovim tenkom T-55, ali i kineskom inačicom Taj-59, gdje sjeverno-vijetnamske snage dobivaju značajnu vatrenu moć, te ovaj tank uspješno djeluje protiv snaga Južnog Vijetnama i relativno se dobro snalazi na mokrom i mekanom tlu vijetnamskog ratišta. Dakle, iz pustinje u džunglu i snašao se. Tako je. I samim time, ono što je zanimljivo je da ovaj tank postao čak jedan od simbola vijetnamskog rata, gdje 1975. godine pri povlačenju američkih snaga uvjekovječen zauvijek na fotografiji ulaska oružanih snaga Sjevernog Vijetnama i probijanja vrata predsjedničke palače. Uvjekovječen je zauvijek na fotografiji sa sjeverno-vijetnamskim snagama i tim se načinom on upisao u povijest te dekade 70-ih. Ono što je zanimljivo je da je ovaj tank također korišten, znači budući da je on izvezen i proizveden i korišten u više od 50 zemalja svijeta. U to vrijeme se nalazi na mnogim ratištima svijeta, bilo međunarodnim ratovima, bilo građanskim ratovima. Međutim, ono što bi izdvojio je, recimo za 1970. i 80. su ratovi u Africi, na primjer ratovi Somalije i Etiopije, zatim bi izdvojio recimo Iračko-Iranski rat, gdje se koriste recimo kineski Taj-59 u borbi protiv Iranaca sa strane Iračana. I tu tank ima određene uspjehe, ali isto ima određene gubitke. On se koristi masovno u velikim napadima, dakle nema nekog individualnog korištenja ili štednje tanka, nego još uvijek ima ono klasično borbeno djelovanje kao nekad, kao i u Drugom svjetskom ratu. I to je sovjetska doktrina. Tako je. I te zemlje su bile sve pod nekim, ajmo reći, utjecajem ili vojnim savjetništvom Sovjetskog saveza, tako da su oni inkorporirali i tu sovjetsku tehnologiju i taktiku pri primjeni u borbenim djelovanjima. Osim možda Irana koji je tu mala iznimka. Tako, oni su malo specifični. Ali oni su imali zapadne tenkove. Pa. Tako je. Recimo, iduća ključna bojišta gdje bih recimo naveo zapaženiju ulogu tenka T-55 je prvi zaljevski rat koji je trajao 1990. godine je bila jedna isto od ključnih godina i rat u kojem se ovaj tank pokazao svjetskoj javnosti. Međutim, nažalost, ovaj tank se ovdje pokazao više u lošem svjetlu, prvenstveno zbog gubitaka koji su mu naneseni od strane superiornije zapadne koalicije, ali prvenstveno američkih snaga, oklopnih, ali i zračnih. U ovom ratu se tank zbog nedostatka adekvatne zaštite i vjerojatno drukčije doktrine načina korištenja pokazao kao velika žrtva i imao iznimne gubitke, prvenstveno od američkih tenkova Abrams, ali također i od protuoklopnih sredstava lansiranih i sa vozila i od pješaštva, ali recimo i projektila Hellfire iz helikoptera Apache, gdje je ovaj tank imao masovne gubitke u svim svojim varijantama, i T-55 i recimo kineski Type-59. Iako da budemo pošteni, i novi tenkovi su prošli prilično loše u tom ratu. Istina.
Iduće ratište koje ne bih mnogo spominjao je bilo Jugoslavensko ratište gdje je ovaj tank bio okosnica oklopnih snaga svih republika koje su... I to ćemo detaljno objasniti u idućoj epizodi. Ali recimo zadnja, ajmo reći, dva ključna ratišta koja bih volio navesti gdje se ovaj tank bio pokazao je drugi Irački rat, dakle invazija Amerike na Irak 2003. godine, gdje ovaj tank jednostavno bio potpuno deklasiran i uništen od strane zapadnih snaga, jednostavno više nije mogao parirati njima. I ono što bih još naveo, jedan povijesni kuriozitet je to da se T-55 poslije 70 godina od početka uporabe nanovo počeo koristiti, ali u ratu u Ukrajini gdje je bio dovežen od strane ruskih snaga koje su pretrpjele iznimne gubitke u prvim danima rata, to jest mjesecima rata od strane ukrajinske vojske. Što se dogodilo? Naime, u svojem sveobuhvatnom napadu na Ukrajinu, ruske snage su zbog stjecaja okolnosti izgubile velik broj tenkova od strane ukrajinske vojske i prvenstveno modernih tenkova, znači modernih T-72, T-80 i T-90 u svim svojim varijantama i moralo se pronaći neko adekvatno rješenje dok se ne proizvede u tvornicama dovoljan broj novih tenkova koji bili poslani na ratište. Što su Rusi napravili? Oni su iz svojih svih skladišta kojih ima jako puno po Rusiji, izvukli su stare tenkove, prvenstveno T-55, ali i T-62 i doveli su ih na front kao, možemo reći, zamjenske tenkove da odrade svoj posao dok se opet ne ustali proizvodnja novih tenkova u dovoljnom broju. Sad, ti tenkovi su bili korišteni u, možemo reći, dvije glavne namjene ili čak tri. Prva namjena je bila da djeluju kao klasični tank, kao i ostali tenkovi. Druga namjena je bila da budu vatrena potpora pješašu, zato što ovaj tank nema i ti tenkovi koji su bili uvedeni na bojište isprva nisu imali zaštitu eksplozivno-reaktivnog oklopa i tako dalje, koji imaju svi ovi moderni tenkovi. Te su s time onda bili ranjivi na neprijateljsku vatru, pa s time nisu bili korišteni toliko odmah na prvoj liniji kao napadno sredstvo, ali isto recimo ovakvi tenkovi se koristili kao utvrđeni bunkeri ili zaštita za neke utvrđene punktove. To je recimo isto praksa još davno iz Hladnog rata gdje bi se zastarjela i zaostalija tehnika prenamijenila za neke zadaće malo podalje od fronta, ali prvenstveno obrambene zadaće. Da, u Drugom svjetskom ratu imamo niz primjera gdje su samo tenkovske kupove služile kao otporne točke, a na posljedku tank je bunker na gusjenicama na neki način. Ali ono što je isto recimo zanimljivo je to da je ovaj tank isto doživio određene modifikacije i nadograde. Prvenstveno možemo istaknuti najzanimljivije ove kavezne nadograde protiv borbe protiv FPV dronova. Da, to je modern razvoj uvjetovao da se nađe rješenje, a to rješenje naizgled primitivno je zapravo jedno od učinkovitijih pasivnih sustava koje imamo na raspolaganju. Tako je, ako radi nije blesavo. Točno. Sad spomenuli smo u koliko primjeraka je proizveden, da je izvezen po cijelom svijetu. Nemamo vremena da obradimo sve varijante, to nije moguće, to bi trajalo satima. Da li nam možeš izdvojiti neke tebi najzanimljivije varijante ovog tenka? Pa mogu bi. Prvenstveno imamo najpoznatiju, pod navodnicima, kopiju T-55, to je kineski Taj-59. To je bila kineska varijanta koja je bila izgrađena po licenciji Sovjetskog saveza u doba velikog kinesko-sovjetskog prijateljstva, kada su dobili Kinezi dozvole da proizvode i te tenkove po licenciji u sklopu tog velikog prijateljstva i razmjene tehnologija. Zatim bi naveo, imamo varijante u Čehoslovačkoj i Poljskoj koje su isto proizvodile te tenkove, koji su isto korišteni i u Domovinskom ratu, to jest ratu u Hrvatskoj, ako ćemo nazivati, po ratištima i sukobima. Zatim Izraelci su napravili svoju varijantu Tiran 4, Tiran 5, koja je zanimljiva po tome što je imala dodatnu zaštitu tijela, znači tijela i kupole, i imala je jači top. 105 mm, ako se ne varam. Je L7 britanski. To jest oni su napravili ono što rade Izraelci sa svim oružjem koje dobiju ili zapljene od neprijatelja, jednostavno ga nadograde na puno jedan jači, napucaniji nivo. Onda imamo recimo, ako ćemo gledati po varijantama tenka, imamo tank za izvlačenje baziran na T-55, imamo tank za slaganje mostova, ovaj mostonosec. Zatim imamo tank od T-55 koji je zanimljiv jer je napravljen kao T-55, ali bacač plamena. Rusi su napravili isto jedno borbeno vozilo pješaštva na bazi T-55, Izraelci su ga napravili isto, Asčarić se zove.
Dakle, ima zaista mnogo varijanti, s time da isto korištenje u civilnoj osnova tenka i šasija korišteno, na primjer, i za protupožarnu borbu. Da, vidjeli smo to. Tako da tank je zaista iskorišten na maksimuma što se toga tiče. Odlično. Ima tu još mnogo materijala kojima bi mogao pričati, ali ne bi sve stalo u jedan video. Odlično, znači beskonačno mnogo varijanti, permutacija, jer svaka od tih država koja ga imala, bilo ih je mnogo, je tražila načina da ga učini aktualnim i da može preživjeti i obaviti svoju ulogu u modernom bojištu. Ali i rekli smo, to ima svoj kraj. On se prilično bio jasan već u 90-ima u Zaljevskom ratu, a nadalje stvarno se može reći da se radi o muzejskim primjercima, jer naletio sam na podatak da su pobunjenici u Donbasu uzeli muzejski primjerak T-54 iz muzeja i ušli s njime u borbu, jer u to doba to je bilo jedino što su mogli imati i eto. Tako je, to je isto slučaj sa tenkom Josif Stalin 3, koji je isto bio uzet iz muzeja i čak stavljen u uporabno stanje. Sad ne znam koliko vrijedi ulaziti u informacije, koliko je bio korišten u borbi, jer podaci su zaista oskudni, ali ono što postoji isto video dokaz je takav tank iz onog doba bio doveden u nekako, barem možemo reći, vozno stanje. Evo, prije nego što završimo, mogu li te samo pitati o slovenskoj varijanti ovog tenka? Koje su njene neke karakteristike? Pa, slovenska varijanta je zanimljiva po tom pitanju što je ona jedna od ajmo reći, modernijih verzija modifikacije T-55. Ono po čemu se ta verzija najviše odlikuje je dodatna zaštita kupole sa oklopnim pločama i dodatne sistemi elektronike i senzora i još određenih modifikacija. I ono što je zanimljivo da taj tank kao takav, iako nije doživio širu uporabu u slovenskoj vojsci na neko ipak dulje vrijeme, je dovezen u Ukrajinu kao pomoć ukrajinskim snagama u zamjenu slovenskoj vojsci za neke modernije tenkove. Da, zapravo mislim čak ne tenkove, nego vojne kamione da im je Njemačka financirala. Tako, vojnu opremu. Da. I naravno taj britanski top 105 mm L7 je također smješten na njega, tako da Izraelci su se i potrudili da pomognu Slovencima da naprave možda najbolju varijantu T-55. Tako, to je bila jako jedna dobra varijanta, nije doživjela neki izvozni uspjeh, tako je ostala vjerojatno, to jest ostala je najviše ograničena na slovensku vojsku kao takvu. Ali evo, kao što možemo vidjeti i danas se koristi u Ukrajini. Da. Eto, odlično. Imaš još nešto dodati za kraj? Pa mislim da bi sad htio prepustiti mjesto svojim drugim kolegama da kažu još nešto više osim mene o ovom tenku. Odlično. To bi bilo to za ovu drugu epizodu našeg serijala o tenku T-55. Pridružite nam se jer slijede 3. i 4. u kojima ćemo istražiti ovaj tenk u kontekstu ovog područja, a u zadnjoj epizodi ćemo ući u sam tank i istražiti iznutra kako je posada mogla djelovati u njemu. To bi bilo to, pretplatite se na kanal da ne prepustite te epizode i nadam se da se uskoro opet vidimo. Серега, там кис, блядь!